Kad vidite ovakav entuzijazam i životni podvig, shvatite koliko sport znači ovim ljudima i koliko ih je učinio sretnijima, boljima, važnima. A pobjeda? Ma svi su oni pobjednici svjetskog boće International Challengera koji je ovog vikenda održan u Zagrebu, a ujedno je to jedno od najvećih natjecanja u parabočanju ove godine u svijetu. Ove godine imamo 22 zemlje učesnice sa 107 sportaša i 160 i nešto pratnji. Dakle, to je velik broj osoba koje su došle u Zagreb na natjecanje. Rezultati su jako dobri. Mi smo, evo, možemo samo sad dati ekskluzivu, jer jučer smo osvojili srebro u pojedinačnom BT4 kategorije. Naš paraolimpijac Davor Komar je osvojio srebro i broncu osvojila naša BC1 igračica Dora Bašić, koja je trenutno druga igračica na svijetu u svojoj kategoriji i srebrna sa svjetskog prvenstva prošle godine u Rio de Janeiro. Hrvatske boje branilo je njih 10. Bočari su se natjecali u pojedinačnoj, ekipnoj te konkurenciji parova podijeljeni u 4 kategorije prema stupnjevima oštećenja. Zagreb je po drugi puta domaćin jednog ovako velikog internacionalnog turnira u boćanju. Prije 3 godine bio je to europski turnir, a sada su stigli natjecatelji iz cijelog svijeta. I ovo je veliki uspjeh i priznanje za hrvatsko parabočanje, za hrvatski paraolimpijski sport, rekao je Ratko Kovačić, predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora na otvaranju natjecanja. Yeah, absolutely. You can tell when you look around, everyone's smiling, everybody's happy, you know, everyone's calm. So yes, very good job. Of course, and that's it. And this event just gets bigger and better every year it's held. As I say, there's 107 athletes here, which for a challenger event, a World Boccia challenger event, is a large number. So yeah, very, very pleased and very proud of the organization to put on such an interesting event. Nije lagana organizacija, strašno puno segmenata trebate posložiti, vrlo je zahtjevno organizirati sam prihvat, transport i sve, jer to su osobe sa najtežim oblicima invaliditeta koje se bave sportom. Dakle, zahtjevno je, vrlo smo umorni, ali smo i zadovoljni. Predsjednik Hrvatskog saveza boćanja osoba s invaliditetom Damir Juren još jednom je ponovio kako je ovo sasvim sigurno najveće parobočarsko natjecanje koje je organiziralo se u Hrvatskoj, a na otvaranju bio je izaslanik predsjednika vlade te posebni savjetnik za sport u Ministarstvu turizma i sporta Josip Pavić, koji je istaknuo kako je za boćanje potrebna preciznost, ali i sreća, poručujući svim natjecateljima da uživaju u natjecanju. Svi mogu doći. Dakle, ovo je sport kojim se može baviti svi, da pače, najteži oblici invaliditeta. Dakle, imamo 4 natjecateljske kategorije u koju mogu upasti, znači, bilo koji dio invaliditeta, znači jačina, težina invaliditeta, to sam htio reći, s time da jednostavno nema ograničenja. Bitno je baviti se sportom, bitno je družiti se u početku. Imamo 12 klubova u Hrvatskoj. Dakle, mogu se javiti nama kao savezu, mi ćemo ih uputiti na najbliži klub gdje mogu krenuti sa svojim sportskom karijerom. Dodajmo još kako su hrvatske boje branili Dora Bašić, Marin Frković, Luka Wagner, Marko Turković, Monika Hace, Marko Arambašić, Davor Komar, Ana Marija Arambašić te Silvana Strunjak. Ovo vam je dakle završna godina kvalifikacijska za paraolimpijadu u Parizu sljedeće godine. Svi ovi bodovi koji se ovdje prikupe, sportaši koji ovdje nastupili su i koji su osvojili bodove, ti bodovi će im se uračunavati na njihove, naravno, rejkinge. I ta borba koju će naučiti na ovim sportskim terenima, borba za pobjedom, je vrlo bitna za ostale segmente u životu gdje će se morat znat boriti, pogotovo sa ovakvim situacijama u kojoj se mi svi nalazimo. Tako da bavite se sportom, uživajte u sportu, družite se i eto, javite nam se, koje god zainteresiran mogu doći.